Meni je ta sutkinja Mirjana Horvat poznata, jer je ona mene na općinskom sudu u Samoboru jednom prilikom prije 10 godina osudila za klevetu. I to zato što sam u jednom drugom sudskom postupku u kojemu se moja obitelj branila od jedne korumpirane klike, znate, koja ljudima na području Svete Nedelje otima zemljišta upadajućim bagerima u dvorište, a mi smo to doživjeli da su nam čak naši susjedi koji žive možda 100 metara zračne linije od naše obiteljske kuće u Svetoj Nedelji upali sa 2 bagara u dvorište i pokušali su nam oteti trećinu našeg dvorišta koja je bila ograđena. Uništili su nam ogradu u duljini od preko 25 metara, znate. Nikad nam nisu nadoknadili ogradu, ne. Žute, ja imam psa, znate, taj pas mora ići u dvorište i tako dalje i on mi uvijek pobjegne jer nemam ogradu. Oni su ju uništili fizički, pregazili su ju sa bagarom, znate. To je bila ograda koja je bila ubetonirana u zemlju i bila je plastificirana i to iz Njemačke, znate. To je moj pokojni tata kupio u Njemačkoj, je radio i prevezao ju ovdje i on je to svojim vlastitim rukama kopao, te rupe betonirao, postavio. Ja sam ga kao tinejdžer pratio u tome sve što je on radio i pomagao, znate. Oni su praktički nas pregazili, inače su članovi HDZ-a, ne? I iz Jajca su. I bili su za vrijeme socijalizma moćni u Jajcu, direktori tamo ondašnjih tvrtki u Jajcu i tako dalje, znate. I jedva smo se od njih obranili i sada u tom sudskom postupku gdje smo branili, znate, praktički našu čast, dostojanstvo, a ne samo komad zemlje, znate. Ne radi se o tom komadu zemlje, radi se o tome da su oni narušili naš obiteljski mir, znate. Oni su nas htjeli i uništiti zapravo. I to zbog mene, zbog mog političkog angažmana i zbog mojih povijesnih tvrdnja, znate. I zato što sam pravaš i hrvatski branitelj. Znači, za vrijeme tog postupka u vezi našeg zemljišta gdje smo mi bili u pravu po zakonu, jer zakon o obveznim odnosima nas je štitio, pošto je taj dio zemljišta bio od općine Sveta Nedelja, koji je danas grad, sa 2 semafora, čujete. Pošto smo mi, dakle, se branili u tom postupku, protustranka, dakle, odvjetnik od protustranke, koji je prije bio za vrijeme socijalizma predsjednik tog općinskog suda u Samoboru, mi je stalno upadao u riječ, znate, stalno me provocirao i ja sam u jednom trenutku rekao da je jadnik, ne? Jer me provocirao i rekao sam mu, pa nije dostojno vas kao odvjetnika da vi meni stalno upadate u riječ, pa tako se jedan odvjetnik ne ponaša, ne? I praktički sam apelirao na sutkinju da ga malo disciplinira i tako dalje. Ne, znate, nego ona je nešto suprotno napravila. Ona je na njegov zahtjev unijela u zapisnik da sam ja njemu rekao jadnik. Ja u tom slučaju uopće nisam bio svjestan što se sad dogodilo. A dogodilo se to da je to bio temelj za buduću tužbu njega, tog odvjetnika, za klevetu protiv mene. I za razliku od Marka Jurića, kojemu je, znači, Mirjana Horvat sudila 7 godina, meni je sudila samo 45 minuta. Za 45 minuta sve je bilo gotovo. Hoću reći, ta sutkinja je vješta u montiranju političkih sudskih procesa. Ja sam to doživio na svoje vlastne oči i na svoje vlastne koži, znate. U 45 minuta vam je sve bilo gotovo, od prilike 11:15 do 12 sati do podne. Iako sam se ja branio, ja sam, na primjer, našao u jednom novinskom članku jedan članak o radničkim prosvjedima u Zagrebu, gdje je jedan radnik držao transparent s natpisom jadnici. To je bilo upućeno vladajućim političarima na Markovom trgu. Ne. Ona to nije uvažila. Ona nije uvažila da bi to bio eufemizam, da bi to bilo, znate, onak,
A pazite, znači, ta nekakva uvreda ili kak ti kleveta se dogodila u sudnici, niko živ to drugi nije čuo, znate. Samo sutkinja, zapisničarka, on i ja, znate. 4 osobe. I ja sam se branio, ne. On je meni upadao u riječ, ja sam njemu rekao da je jadnik zato što mi u riječ upada, ne. Sam mu time htio poručiti, pa pusti me da kažem, ne, kao što on ima pravo kao odvjetnik govoriti u sudnici, i ja imam pravo koje se branim, ne. I iz toga je nastao proces za klevetu i uvredu, znate, i ja sam bio osuđen, ne. I to je išlo ekspres, znate. Sutkinja sa prvog kata se spustila dolje, koja je to unijela u zapisnik, nju je pozvao taj odvjetnik kao svjedok. Imao je čak i svog odvjetnika, ne. Odvjetnik koji ima odvjetnika svog, ne. Ja nisam, doduše ja sam isto imao odvjetnika, da. Prvi puta sam si uzeo, samo na izricanju presude on nije bio, jer je slučio da ću biti osuđen, i na koncu je moj odvjetnik, jedan vrlo kvalitetan odvjetnik i dobar čovjek, on je bio totalno šokiran kad sam je osuđen za klevetu. On je rekao da to za tu riječ, jadnik, da se nikako ne smije čovjeka osuditi za klevetu, koju je izrekao u sudnici, znate, ono. Nisam ja na televiziji tom odvjetniku poručio da je jadnik, ne. Totalni bezobrazluk sve skupa, ne. I meni je sutkinja, ta Mirjana Horvat, montirala politički proces, ekspresno osudila, kad sam ja svoj pledoaje držao, dakle, tu završnu riječ, znate. Mene je taj odvjetnik od tog odvjetnika prekinuo i požurivao me, rekao je, brže iznosite to, ja imam još neki termin. A ja sam bio potpuno u šoku što sam to doživio, pa sam rekao, ja neću se ništa požuriti, ja se sad branim, ja imam pravo na pledoaje, ne. A sutkinja me kaže, ajde, požurite se, ne. I ja sam joj rekao, znači vi mene želite na brzinu smotati, osuditi i onda marš van iz sudnice, ne. I točno tako je i bilo, ne. A ja sam njoj i drugim sutkinjama, jer su bile samo sutkinje na tom sudu, poručio da ću ja uništiti općinski sud u Samoboru, kao što oni pokušavaju uništiti obitelj Jurišić i Gorana Jurišića. I ja sam općinski sud u Samoboru likvidirao, znate. Općinski sud u Samoboru više ne postoji. Ja sam taj sud prijavio Europskoj komisiji uoči ulaska Republike Hrvatske u članstvo Europske unije. Podastro sam njima dokaze da je taj sud totalno korumpiran i taj sud je ukinut. Vlada Republike Hrvatske ga je ukinula i zato ta sutkinja Mirjana Horvat sada radi na općinskom sudu Novi Zagreb. A u Samoboru je samo još i ispostava općinskog suda, znači kad trebate, ne znam, podići krsni list ili slične te građanske poslove, onda ćete otići tamo, ne. Ali nema više sudaca, znate, koji tamo sude. U toj zgradi su velike nepravde osuđivane, ja mislim kroz cjelokupnu povijest tog suda, znate. To je bilo veliko mjesto zla u Hrvatskoj, taj općinski sud u Samoboru. Hvala Bogu je likvidiran, uz Božju pomoć, ja sam ga izbrisao s lica zemlje, znate.